Evo ovdje ispred mene nalaze se krumpiri koje sam jučer izvadila iz tla. Sa jednog relativno malog polja, odnosno sa površine od nekih 35 kvadratnih metara. I odmah nakon vađenja poželjela sam ih kušati, pa sam si napravila jednu relativno jednostavnu večeru. Dakle, popržila sam nekoliko krumpira na ulju i na kraju dodala u njih i dva jaja. I onda sam uz to napravila jednu salatu od svježih rajčica i krastavaca. I možda to ovako na prvi pogled zvuči kao neka jako jednostavna i ne baš maštovita večera, ali zahvaljujući tome što se ovdje radi o organski uzgojenim krumpirima i o jednoj posebno ukusnoj sorti, mirišala je cijela kuća. Vjerujte, radilo se o jednom vrhunskom obroku. Dakle, kao što sam rekla, ovdje je i sorta posebna. Riječ je o sorti Laura, koja ima izvana ovu nježno ružičastu kožicu, a iznutra, sad ćete vidjeti, je intenzivno žuta i tu lijepu žutu boju zadržava i nakon termičke obrade. No, osim što je ovdje riječ o jednoj izuzetno ukusnoj sorti, koja je inače namijenjena upravo organskom uzgoju, ovi se krumpiri mogu odlično iskladištiti. Budući da je ovdje riječ o srednje ranoj sorti, to znači da gomolje vadimo negdje polovicom 7. mjeseca. Dakle, ove krumpire, mislim tu na sjemenski krumpir, sadila sam negdje u 3. mjesecu i evo sada u 7. slijedi berba. Naravno, postoje one kasnije sorte koje se vade u 8., 9. mjesecu, neke čak i kasnije. No, bez obzira o kojoj sorti krumpira se radi, bitno je znati prepoznati najbolji trenutak za vađenje. A to će vam zapravo pokazati biljka sama. Dakle, čim primijetite da je onaj nadzemni dio, takozvana cima, počeo žutjeti, svijati se, to znači da biljka zapravo više ne obavlja onu svoju osnovnu funkciju i ne hrani gomolje. I dakle, tu povećanja uroda više nema i nema smisla odgađati vađenje. Dapače, može se dogoditi da što dulje čekate, da će na gomolje navaliti neki nametnici, možda rovac, miš ili voluharica. Prema tome, čim primijetite te znakove, uzmite motiku u ruke i jednostavno što pažljivije izvadite svoje krumpire. Cijeli taj posao oko vađenja krumpira najbolje je podijeliti na dva dana i to na dva sunčana i suha dana. Ali ne samo zato što se ovdje radi o poslu koji je dosta naporan, pa čak i kad se radi o relativno maloj površini od samo 35 kvadrata, vjerujte, ima tu posla. Već i zato što je dobro nakon vađenja te gomolje ostaviti na zemlji, da se ta kožica malo posuši, da otvrdne, kako bi zapravo bila bolja za skladištenje. Dakle, to skupljanje gomolja ostavite za sljedeći dan i onda obavezno pripremite neke sanduke ili velike posude u koje ćete gomolje spremiti. Najbolje možda drvene sanduke, koji su prozračni, dakle bitno je da ti gomolji unutra imaju dosta zraka, da ih previše ne nagurate i onda ih lijepo pažljivo složite i spremni su za čuvanje. Mnogi ljudi kad vide koliko je tu posla sa krumpirima, s pravom se pitaju ima li smisla uopće uzgajati krumpire u nekim obiteljskim vrtovima na malim površinama. I zapravo ne znaju što mogu očekivati. Dakle, evo kad se radi o ovoj sorti, onda što se tiče uzgaja morate računati da u proljeće sadite 5 kila sjemenskog krumpira da biste na kraju dobili otprilike 120-125 kila čistog krumpira, dakle bez onih oštećenih kojih uvijek ima. Međutim, po mom mišljenju, kad se radi o organski uzgojenim krumpirima, onda je puno važnije od te količine i tih kilograma o kakvoj se kvaliteti radi. A ovdje je kvaliteta vrhunska.